Dobar vam dan. Čini mi se nikad više nego u ovom trenutku. Bitno je zaista zastati malo i promisliti nad čim to u našem životu mi imamo kontrolu, a nad čim nemamo, i jasno pokušati se usmjeriti na ono nad čim je imamo. Suprotno od toga dovodi nas do stanja bespomoćnosti, očaja, čak tjeskobe, pa čak i bolesti, i to ne samo onih psiholoških, već i fizičkih, a to si naravno ne želimo. Danas ćemo pričati o vidovima ulaženja u sebe, dolaženja do onog svog centra, načina postizanja mira i harmonije bez obzira na vanjski kaos, a to se može putem meditacije i putem zvukoterapije. Moja gošća je Anada Pehar, koja je certificirani zvukoterapeut. Jako puno radi s meditacijama, vrlo, vrlo zanimljiva tema, korisna, ali prije toga idemo do našeg Emersona koji je u bolnici. Nemojte se prepast, nije bolestan, otišao je tamo malo asistirat kirurzima našim. Dobar dan, kolega, kad će operacija? Pozdrav Ivana, tebi, svi našim gledateljima ko gleda sad emisija i sve u 16. Dakle, došli smo tu u bolnicu da vidimo kakva je situacija. Neko kaže da nema više korona, neko kaže da ima korona, ili ima doktor u nas, nema. Sami znaju da ova situacija najteže je njima, doktori, medicinska sestrama, zato znam sve što se događa po svijetu. Evo, iz prva ruka i za malo više od toga, tu je naše dragi ravnatelj Bekić. Bekić, kako ste vi? Dobro, hvala na posjeti, pozdravljam vas i vaše gledatelje. Evo. I moja obitelj koja me, nadam se, prati. Prati 100%, evo, pozdravite. Djeca su predivna. Antune, Ana i Nikola. Recimo, mi znamo da vaša posa sada je jedno od najzahtjeva sada zbog COVID-19 i tako dalje. Je li vi stigne doma malo se odmoriti, imaš puno posla, kakva je situacija kod vas? Kako kaže jedna poslovica, čovjek će se odmoriti kad umre. Da se malo našalimo, međutim, situacija je takva da je nešto manje, znatno manje pacijenata koji imaju koronu, međutim, odrađuje se stalni posao, znači, evo, dok ovo razgovaramo, imamo 141 sveukupnog hospitaliziranog pacijenta, od toga je 16 pacijenata koji imaju koronu, što znači da itekako naši sugrađani boluju od drugih bolesti zbog kojih su u bolnici. Dakle, korona, kako ajmo malo prošeta dok da ljudi vide što se... Gdje mi nalazimo sad? Mi se trenutno nalazimo u objedinjenom hitnom bolničkom prijemu, koji, kako vidite, je trenutno zatrpan zapravo pacijentima. Danas je kroz hitni prijem prošao 41 pacijent. Danas? Evo, do ovog trenutka kad mi razgovaramo, ta će brojka biti do jutra sigurno oko 70-80 ljudi, što je dnevni prosjek, i njih je 13 hospitalizirano. Uh-huh. Ravnatelj, reci mi, kakva je situacija kod naš bolnice? Ali vama fali doktori, fali medicinska sestra ili si pokriveni? Fali i doktori i medicinske sestre, radimo prenapregnuto, ali smo naviknuti na ovu situaciju, već godinama to tako traje. A situacija u vezi COVID-19, sada znamo da nije toliko alarmantna. Što to znate, nije alarmantna? Znate da simptoma su blaži ili... Pa simptomi su teži kod ljudi koji su hospitalizirani. Generalno u populaciji jesu mlađa je populacija i blaži su simptomi. Međutim, svi ovi ljudi koji su hospitalizirani, tu ima i jedan, dva pacijenta koji su u jedinici intenzivnog liječenja, imaju uglavnom ozbiljne kliničke slike. Nažalost, gotovo svaki dan imamo situaciju da jedan pacijent uglavnom starije životne dobi i premine. Ja vjerujem, od kad ste vi ravnatelj, ova godina je jedno najteže za vas, ja? Pa nije, evo, mi imamo već godinama problem sa organizacijom rada, znači na dnevnoj razini se prilagođavamo situaciji, međutim ove zaista dvije godine su nas obilježile kao i svugdje drugdje sve zdravstvene ustanove i zdravstvene sustave sa COVID-19 pandemijom. Tako da radimo zapravo u izvanrednim uvjetima već duže vrijeme. Duže vrijeme. A kako je stoji Dubrovnik, bolnica naša, prema drugih gradova? Pa mi smo dosta ovako jedna dobro opremljena bolnica. Kao što vidite, imamo izrazito suvremeno objedinjeni bolnički prijem, vjerojatno i najmoderniji ove vrste u Republici Hrvatskoj. Završamo projekt dnevne bolnice, pri kraju isporuka, o čem ćete isto kao mediji biti pravodobno informirani, cijelog niza ultramodernih uređaja. Evo, jučer remontiran i krenuo je s radom i novi koronarograf. Dakle, sve ono što je potrebno našim ljudima u ovom dijelu Hrvatske, oni će imati.
Evo, sad bi zamolio kolega da okrene samo da pokaze, pošto je gospodin Bekiti rekao da je full moderna bolnica i stvarno ovaj dio je lijepo i čist. A koliko doktori ima sad zaposleni u našoj bolnici? Imamo negdje sa specijalizantima oko 150 liječnika i oko 400 medicinskih sestara, međutim, trebate reći, znati da je na dnevnoj razini negdje oko 90 liječnika na svom radnom mjestu. Imamo oko 50 specijalizanata koji su znači na edukaciji izvan ustanove, a uvijek imate određeni broj djelatnika koji su ili iz dežurstva ili na bolovanju, znači ili na edukaciji, pa nisu dostupni, ali to je tako i s tim smo se navikli. Onaj, kod vas kao ravnatelj nema slobodan dana, no stope, pa ima neka slobodnih dana, ali rijetko imam godišnji odmor, rijetko sebi mogu priuštiti više od 3-4 dana. A mobitel su stalno rade, znači to je 0 do 24. Super, evo, gospod Bekić, želim zahvaliti na ova što ste primili nas ovdje, sve se informacija. Evo, ako želim pozdraviti nekoga još jedan put, vaše familije, vaše žene, znam da vam... Supruga me može vidjeti na televiziji, pitala je malo prije kad ću doći na objed, evo, nije znala da sam danas dežuran, četvrto dežurstvo ovaj mjesec i to ide sve kako treba, tako da je najvažnije držati se svog osnovnog posla. Evo, danas je hitna služba, imali sam već dvije operacije, sad idem u treću operaciju. Sunčano vrijeme je i ljudi se malo više lomili nego tijekom zime. Proljeće i ljeto su pred nama, tako da će biti znatno veće opterećenje. A s druge strane, pokrenuli smo i u ponedjeljak hladni program nakon više mjesečne pauze, tako da se radi zapravo kako bi trebalo kad nema korone. Obitelji moja, još jednom pozdrav koji me gleda, vidjet ću poslije ko je to zaista bio. Želim vam zahvaliti na sve informacije što ste nama dali, što ste dozvoli da uđemo tu. Evo, kako i znati, ne smije pokazati pacijenti, pa evo, ukratko smo mi pokazali vama kako je situacija danas u našoj bolnici i nada se da i svi budete zdravi, da je što manje ljudi u bolnicu. Pa ja uvijek kažem da nije lako ni ljudima koji zbog različitih zdravstvenih problema dolaze u bolnicu, a ni nama koji ovdje radimo. Hvala lijepo još jedan put. Hvala vama. Evo, toliko od nas iz bolnica. Lijep pozdrav svima. Hvala doktoru Bekiću i doktoru Emersonu na ovom javljanju i veliki pozdrav naravno svom našem zdravstvenom osoblju. Nerijetko i nismo svjesni koliko zapravo truda ti ljudi davaju da bi sve skupa funkcioniralo. Na tome im naravno velika, velika hvala. Kao što sam rekla, sa mnom danas zvukoterapeutkinja Anada Pehar. Anada, dobar dan i dobro mi došla. Dobar dan, Ivana. Hvala, bolje te našla. Vrlo, vrlo zanimljivo, ali za nas još uvijek jedno apstraktno područje, zvukoterapija. Kako bismo uopće nju definirali i za što nam sve ona može koristiti? Pojam zvukoterapije se zaista može na više načina definirati. Meni je nekako najviše rezonira jer je najjednostavnija, ujedno i dosta toga govori, definicija koja kaže da je zvukoterapija educirano i svjesno korištenje snage zvuka kao oblika energije za postizanje ciljeva i za uspostavljanje psihofizičkog balansa. Eto, ajmo to tako reći. Za što se sve može koristiti kad znamo te nekakve znanstvene komponente zvuka kao vala, da on putuje kroz sve oblike materije, ako znamo za fizičke pojmove rezonancije, znamo da kvantna fizika govori da je sve u stanju vibracije, onda sve ima svoju nekakvu rezonantnu frekvenciju, onda znamo i da taj zvuk kao val na nas može djelovati, dakle, i na fizičkoj razini po principu te rezonancije, može djelovati dakle i na energetskom polju i na emotivnom polju, može pomoći da transformiramo nekakva emotivna stanja, rekla bih. A i da proradimo neke traume. Tako je, tako je. Dakle, spektar primjene je zaista veliki i širok, kao i različiti oblici zvukoterapije. Dakle, možda je čak ljudima, to sam primijetila, da je ljudima upoznatiji su recimo sa temom glazbene terapije, ali opet ako radimo nekakvu distinkciju, glazba ima u sebi neke malo drugačije komponente. Znači imamo melodiju, imamo ritam, tako, imamo glas. Ima tu ta forma, tako, da. Ima nekakva forma koja opet naravno ima svoje djelovanje na ljudsko biće.
Dok je zvuk, odnosno ovaj oblik zvukoterapije s kojim se ja bavim, radi na principu dakle čiste izolirane frekvencije. Aha. Recimo ako koristimo zvučne vilice, koje su dakle stvarno, ne znam, zvučna vilica, 108 Hz, nota A, daje taj efekt i sad mogu ja u svojoj listi frekvencija recimo tražiti, ne znam, ako neko ima neku bol u mišiću, u koljenu, ovo ono, onda mogu dakle sa tim izoliranim frekvencijama pomoći ili neki drugi instrumenti koje koristim, na primjer ili tibetanske izdjele ili kristalni instrumenti koji imaju jako širok spektar tih alikvotnih harmonija i koje dakle opet s obzirom da su tako široki spektar tih frekvencija djeluju opet na raznim dijelovima našeg bića, dakle i od fizičkog sve do energetskog i emotivnog i u slušnom i u izvanslušnom spektru. Da. Ako znamo dakle kako funkcioniraju ti alikvotni tonovi, da se oni, pretpostavlja se, dakle u nedogled multipliciraju, onda se pretpostavlja da dakle i ta rezonancija iz tog ultrazvučnog spektra pozitivno djeluje na nas kao bića, kao frekvencijska bića, kako ja to volim. Meni ovo što pričaš vrlo jasno i vrlo konkretno, mada spomenut ću se onoga što sam rekla na početku, mnogima je to još uvijek apstraktno, ali tim mnogima, evo ako ste vi možda među njima, samo da rečem sljedeće, dakle kad pustite glazbu doma, bilo koju, ako je to nešto što volite, osjećate se dobro, ako je to nešto nostalgično, osjećate se i vi nostalgično, ako izađete vanka, pleš s društvom, bude jako, jako lijepo. Na koncu te blagotvorne učinke zvuka zapravo smo osjetili svi. Možemo i sami na sebe djelovati eto tom glazbenom terapijom, ali ovdje se radi o ciljanom dakle djelovanju gdje netko tko ipak o tome zna puno više, a to si naravno ti i ostali zvukoterapeuti, dakle će konkretno usmjeriti određeni zvuk na problem koji osoba ima i ipak su onda naravno puno tako veće šanse da se taj problem i sanira. Tako je, to si baš lijepo objasnila. Još jedan aspekt te glazbene terapije i koju moć ona ima da pokrene u nama tu silinu emocija. Mi znamo da, ne znam, sa jednom određenom pjesmom možemo povezati jedno određeno sjećanje. To je tu dakle dolazi ova komponenta nekakvog osobnog ukusa, osobnog prosuđivanja. Ajmo reći, dok kod ovog spektra zvuka, znači na neki način premošćujemo taj dio mozga koji će nešto ocijeniti kao dobro, poznato, nepoznato, sviđa mi se, ne sviđa mi se i pomoći će nam dakle da lakše utonemo u te dobrobiti. Nećemo vezivati. Tako je. A zapravo i u konačnici nam je nekakav cilj, ako bi gledali ove religijske aspekte našeg ljudskog razvoja, kao kolektiva, ali kao individua, zapravo otpustiti vezanost. U tom smislu vjerujem da je puno efektniji zvuk, odnosno zvukoterapija, nego glazba koja nas uvijek na nešto podsjeća, što naravno opet s vremena na vrijeme nije loše, naravno da je lijepo. Ja ću iskoristiti priliku da najavimo radionice u Župi u Elixir Vitae, dakle ovu subotu, s obzirom da je tjedan svjesnosti o endometriozi, to je bolest koja pogađa veliki broj žena po statistikama 1 od 10, o tome jako zapravo malo znamo, a uzrokuje i neplodnost i razne druge probleme. Dakle, u 10:30 sati u Župi u Elixir Vitae je radionica koju vodi nutricionistkinja Mirna Sarić, koja će vam pomoći, ako ste zainteresirani naravno, da naučite kako lakše podnositi sve te simptome, čak i u konačnici ukloniti i kako se pozabaviti endometriozom. Općenito, radionica je namijenjena svim ženama koje žele zapravo bolje živjeti svoj život, bolje se hraniti i naprosto da se podigne razina svijesti o ženskom reproduktivnom zdravlju. Onda u nedjelju 18 sati na istom mjestu u Elixir Vitae u Župi zvučna kupka koju naša Anada vodi. Zvučna kupka je, evo moram priznati, ja sam isto bila na jednoj, jednako kao i zvučnoj masaži, vrlo, vrlo ugodna.
S tim da je meni zvučna masaža još jedno znatno intenzivnije iskustvo. Naravno. A sad ćeš nam ti objasniti što je jedno, a što drugo. Zvučna masaža je dakle jedan oblik vibroakustične terapije gdje se određeni instrumenti mogu staviti direktno na tijelo. Tako je. I gdje dakle onda imamo i taj i tu fizičku senzaciju, mm-hmm. gdje dakle ne samo da čujemo vibraciju, nego je i osjećamo da. U tijelu. I to je naravno jedan poduplani efekt, ajmo da. Reći, znači direktnog fizičkog djelovanja koji dakle djeluje i samo po sebi, ali i u podsvijesti, onda imamo osjećaj da smo još dublje prodrijeli, da. Tako naš mozak jednostavno funkcionira. A preko vagusa, dakle ono što nam ulazi kroz uši, taj živac je dakle povezan sa svim unutarnjim organima, dakle sa dobrom stimulacijom tog vagusnog živca možemo dakle povoljno djelovati i na disanje i na srčani ritam i na probavu i na sve dakle bitne biofizičke procese u tijelu, ajmo reći. A zvučna kupka? A zvučna kupka je dakle dobro, ja bih rekla, samo ime već govori, ali možda i nije tako self-explanatory. Dakle, to je u grupi, ne trebate ništa raditi, samo znači se opustite, ležite udobno. Kod Marije imamo i lijepe kušinčiće koje stavimo preko oči koji su punjeni lava. Lavandom, dakle imamo jedan još dodatni efekt opuštajuće aromaterapije sa lavandom. Inače, lavanda opušta. Tako je. I onda krećemo prvo sa jednom zajedničkom kratkom vođenom meditacijom, dakle sa ciljem da svi uđemo u alfa teta frekvenciju i onda ostatak vremena, dakle ja sa svojim instrumentima stvaram jednu zvučnu kulisu koja opušta, koja dakle uglavnom su mi komentari da se ljudi nakon toga osjećaju osvježeni, pozitivni, resetirani, vibriraju, ono, neki kažu da ono nemaju uopće potrebu pričati neko jedno vrijeme jer osjećaju još uvijek tu vibraciju. S tim da postoje drugačija iskustva, što opet nije loše. Dakle, gdje zvučna kupka, određeni zvuk izbaci vanka neki nelagodan osjećaj, onda osoba misli, joj, možda ja nešto tu sad dobro ne radim, možda se nisam dovoljno opustio, zašto na mene ovako djeluje, ne treba se ni tu opterećivati, jer očito da je izašlo vanka ono što je trebalo izaći vanka da se osoba pročisti. Tako je, ima svakakvih primjera. To smo i sa Marijom smo to imali često u razgovorima, upravo taj komentar, da, znači, ali to je ono što sam i malo prije tebi, znači, imamo taj jedan dio djelovanja zvuka koji možemo objasniti sa znanosti. A ostatak je taj iskustveni dio, jer mi smo svi zaista, i to nije samo floskula, mi smo svi zaista unikatna bića. Dakle, naša tijela koja su u biti, kad govorimo o glazbi, o zvuku, koji su dakle rezonatori, provodnice, to svi smo različiti. Visina, težina, količina vode, količina masti u nama, gustoća kostiju, veličina lubanje, to su sve, kad govorimo o zvuku, kad znamo kako zvuk djeluje, to su sve faktori koji utječu na rezonanciju. Tako da nema istog iskustva. Da. I sad, dakle, isti instrument i isti zvuk može kod dvije različite osobe imati totalno drugačije učinke, ali što je jako bitno za znati, nema štetnih efekata. To je to, tako je. Dakle, to je medicina bez nuspojave, tako reći. Medicina bez nuspojave, da. Moramo najaviti radionicu iduće subote u 10:30 o energetskoj anatomiji. Mislim da ona onako detaljnije pojašnjava kako se koristi zvukoterapija za iscjeljivanje po čakrama. Ajde nam ti malo reci više o tome. Tako je, to je radionica koju Marija i ja smo zajedno planirale. Dakle, energetska anatomija, Marija će govoriti o tom energetskom dijelu, formiranju čakri kroz od našeg rođenja, dakle kroz faze odrastanja, a ja ću onda tu povući paralele s obzirom da je i mentalna dinamika i moždani razvoj, moždane se frekvencije su također jedan dio mog djelovanja i mog interesa. Imam i trenerica sa mentalne dinamike po Silva metodi, tu ćemo onda povući te zanimljive paralele kako se dakle usporedo sa našim fizičkim razvojima, sa energetskim razvojem razvijaju različiti dijelovi našeg mozga. I recimo, što je jedna zanimljivost, rekao, kad se rodimo,
do četvrte godine naš mozak dominantno funkcionira na delta frekvencijama. To je dakle jedan duboki trans, ajmo reći. Aha. Znači, to su te neke paralele koje ćemo... Detaljnije ćemo ovo objasniti, me baš zanima ovo o frekvencijama. Uh-huh. Nakon što odemo na jedan kratak Može. Predah, ostanite svakako s nama. Slijedi vrlo, vrlo zanimljivo pojašnjenje. Vrijeme je za vrijeme, kao i svaki dan, dakle da vidimo hoće li nam ostati ovako lijepo sunčano ili će nam se kvariti, mada ja mislim da nema lošeg vremena, samo loših doživljaja, tako da potrudite se da u svakom vremenu nađete nešto lijepo. Na Jadranu pretežno sunčano, u unutrašnjosti promjenjivo oblačno, uz više oblaka mjestimice su moguće slabe oborine, na granici kiše i snijega, prije podne uglavnom na istoku, a poslije podne u gorju. Vjetar slab do umjeren, povremeno jak sjeverni i sjeveroistočni. Na Jadranu će puhati umjereno do jaka na udare i olujna bura i sjeverni vjetar. Najniža jutarnja temperatura uglavnom između -4 i 1, na Jadranu od 1 do 6, najviša dnevna od 5 do 10, na Jadranu između 10 i 14 Celzijevih stupnjeva. Pretežno sunčano uz umjerenu jaku buru bit će i na jugu Hrvatske, a na otvorenom moru prolazno će okrenuti na sjeverni vjetar. More umjereno valovito i valovito. Temperatura bez veće promjene ili danju malo viša. Sutra će u gradu od samog jutra vladati sunčano vrijeme uz moguću laganu naoblaku kroz drugi dio dana, koja će prolaziti prema noći. Od ranih jutarnjih sati puhat će umjeren sjeveroistočnjak koji će prema kraju dana jačati, dok će u srednjem dijelu dana nakratko okrenuti na sjeverni vjetar. Temperature će se kretati od najnižeg 1 do najviših 12 Celzijevih stupnjeva. Na Jadranu u nastavku tjedna sunčano, sve češće i vedro, ali i dalje vjetrovito uz umjeren do jak sjeverni vjetar i buru. Naravno, ostaje hladno, pogotovo u petak i subotu kad su ujutro mogući blagi temperaturni minusi. Uz slične vremenske uvjete kao i prethodnog dana, biometeorološke prilike na području cijele zemlje bit će razmjerno povoljne. Većina ljudi će se osjećati dobro, bit će dobrog raspoloženja i primjerenog radnog elana. Niske temperature zraka i dalje zahtijevaju adekvatnu zaštitu od hladnoće, uz čiju primjenu ni kronični bolesnici ne bi trebali imati jačih tegoba uzrokovanih vremenom. Sa mnom je danas u studiju Anada Pehar i mi pričamo o zvukoterapiji. Ono što sam obećala prije reklama i prije vremenske prognoze je da ćemo objasniti te frekvencije. Dakle, evo, često se spominje u alfa stanje mozga. Imamo zapravo ta 4 stanja, čak i 5 ovo gama stanje. Hajde nam sad ti objasni koje je. Tako je. Bili smo krenuli pričati o radionici, da. Kako ćemo dakle povući te paralele između tog energetskog razvoja i našeg mm-hmm. fizičkog razvoja. Prije svega, razvoja našeg mozga, jer ako on je dakle naš procesor, ajmo ga tako, on je dakle glavni faktor u našem životnom iskustvu kao ljudsko biće. Jako je zanimljivo što se dakle mozak razvija skupa sa našim godinama. Dakle, kad se rodimo, do četvrte godine pretežno proizvodi delta frekvencije, odnosno dominantno funkcionira na delta frekvencijama mm-hmm. mozga. Onda od četvrte do sedme godine na teta frekvencijama, onda od sedme... A koja je razlika? Razlika je jednostavno u brzini. Dakle, možda sam trebala prvo početi da objasnim ta frekvencijska stanja. Dakle, imamo betu, koje je naše ovo budno. Sada uh-huh. naš mozak funkcionira... Znači, mi smo dvije sad u beti. Mi smo sada u beti. Naš mozak, dakle, sada kad bismo sad prikopčali EEG, vidjeli bismo, dakle, valove koji pokazuju da naš mozak funkcionira u frekvencijskom rasponu od 14 do 21 Hz. Aha. Beta je, dakle, potrebna za rad, za koncentraciju, za izvođenje fizičkih uh-huh. aktivnosti. Kad se idemo onda spuštati prema dole, dolazimo na alfu. Na alfi, dakle, naš mozak funkcionira na frekvencijama od 7 do 14 Hz. Znači, tu smo usporeni. Tako je, tu smo usporeni. Onda idemo dublje na tetu od 4 do 7 Hz i od, dakle, 0,1 do 4 Hz, to je ta delta. Delta, teta i alfa su prisutne tijekom našeg sna, tijekom spavanja uh-huh. i dugo se do istraživanja Josea Silve, znači nekakvih 60. godina prošlog stoljeća, uh-huh. se smatralo da
je nemoguće svjesno boraviti na tim dubokim frekvencijama i asociralo ih se isključivo sa snom i sa spavanjem. I zaista te tri frekvencijske, znači ta tri raspona frekvencija se mijenjaju kroz naše cikluse sna. Podjednako su rasprostranjeni, znači zavisno od ciklusa sna. Mm-hmm. Recimo u prvom ciklusu će biti najdominantnija delta, malo manje teta, malo manje alfa. I što dublje, odnosno što više idemo u noć, mm-hmm, i približavamo se jutru, tako nam je dominantnija alfa, a manje su nam... Zato su na najdublje stanje tako sna. Je, tako je. Ali onda se uvidjelo zapravo da čovjek da i čovjek kroz može, meditativne tehnike može ući tako u ta stanja, odnosno na te frekvencije. Sad, dakle, to alfa stanje se jako puno koristi, odnosno spominje. Ne znam ako gledatelji možda znaju za Joe Dispenza, on isto jako puno govori. U biti, šta su dobrobiti tog alfa stanja? Kad govorimo o stresu, znači znamo danas da je stres glavni uzročnik civilizacijskih bolesti. Znači, neka istraživanja govore da skoro 70% svih modernih bolesti se mogu povezati, dakle, sa direktnim učincima stresa. Mm-hmm. Što je stres? Ako idemo na biokemijsku razinu, dakle, to je kad naše tijelo proizvodi adrenalin, kortizol, mm-hmm, to su dakle ti stresni hormoni, kad dakle taj naš najprimitivniji dio mozga aktivira taj takozvani fight or flight response. Da, taj obrambeni sustav je. Tako, obrambeni sustav gdje dakle, koji nam je služio naravno u prošlosti, jer nam je dao snagu, znači šta se događa u tijelu kad se aktivira taj dio mozga, on ugasi sve druge sustave, probavu, nije bitno, mm-hmm, da li si objedovo sad nešto, sad je bitno da se spasiš i dakle spumpa krv i energiju u ruke i u noge kako bismo se mogli fajtati yes, ili kako bismo mogli pobjeći od lava medvjeda što god nam je već prijetnja. E sad, moderni čovjek... Lava i medvjeda, nema lave, ali stalno u stresu. Stalno smo u stresu. Yes. Stalno smo u tom biokemijskoj reakciji. Da. U bilo kojoj situaciji, mislim, čak i ako ne možemo, znači, bilo koja situacija koju mi ne možemo kontrolirati ili predvidjeti nam stvara istu biokemiju. Da. To je taj nevidljivi stres koji se, dakle, dokazano je, dakle, strah, osjećaj krivnje i to su biti, da, dva glavna nekakva trigera, ajmo reći, koja skupa sa različitim nekim drugim spektrovima emocija pokreću tu istu biokemiju kao da mi stojimo ispred lava. Da. Stari čovjek ili bilo koja druga životinja koja ima prirodno isti taj obrambeni sustav, kad se spasi, će leći odmoriti i pustit će tijelu da se samo regenerira. Da, mi to ne radimo. A moderni čovjek mi to ne radi. Mi svaki dan idemo pred lava. Tako je. E sad, zašto je sad beta i alfa bitna? Ne. Ova biokemija je moguća samo na beti. Pretpostavila sam samo tijelo, da. Dakle, samo dok je mozak na toj beta frekvenciji je u stanju pokrenuti te sustave. Mm. Čim ga spustimo na alfu, ne samo da nije sposobno tijelo praviti tu biokemiju i te hormone, nego čak poništava akumulirani stres. Da. I zato je meditacija bitna, zato je bitan, dakle, taj svjesni boravak na alfi i na teti, da bismo jednostavno omogućili, znači, da, to bi je, se regenerirali. Da bi se regenerirali. Da. To je to. Ali jednu samo upadicu, negdje sam isto tako čitala tekst da se mjerilo ljudima koji su molili i zaista bili posvećeni, mm-hmm, molitvi. Isto ovo i oni su isto bili u nekom od ova tri stanja. Ja sam zaboravila točno koje, ali znam da je o tome bila tema i da nisu bili u beti. Dakle, molitva je zapravo apsolutno isto što i meditacija, naravno, ako ste apsolutno posvećeni. Tako, jer znam, zato ovo i govorim, da postoje ljudi koji kažu, ali ja molim Boga, čak možda imaju neku averziju prema meditaciji. Bilo to opravdano, ne bilo, ja mislim da nije, ali zapravo da nije neka bitna razlika, ali svak može zadržati ono svoje, ako ste to navikli, ako ne želite od toga odustajati, tako, ali isto tako želim akcentirati da vas i molitva može dovesti u ova stanja. I to se isto može jako, jako jednostavno objasniti. Dakle, to je recimo, ovo čemu pričamo nije uopće vezano ni za bilo kakva vjerovanja, ni za bilo kakvu religiju, ni ništa. Dakle, mozak jednostavno funkcionira po principu, šta mi radimo kad molimo? Većina nas će zatvoriti oči. Mm-hmm. Većina nas će
ponavljati tako istu molitvu više. Ili što se u meditaciji zove mantra. Mantra. E, samo to je razlika je, u nazivima. Tako je. Ja svjesno nisam htjela koristiti tu riječ, da, to je to. Ali poanta je upravo, to je ono, nema vjerovanja, nema religije koja ima ovdje sad nekakvu ulogu. Da pače, dakle, što se događa u mozgu? Kad mi ponavljamo jednu mantru ili jednu te istu molitvu, ako su nam zatvorene oči, kad su zatvorene oči, puno ćemo brže izaći iz bete, jer su oči, odnosno tako naš je vid je jedino čulo koje zahtjeva isključivo beta frekvencije. Mm-hmm. Dakle, zatvorimo oči, ponavljamo jedno te isto. Šta se događa u mozgu? Mozak kaže, dosadno mi ovo, znam šta već sad slijedi, i isključi, dakle, taj jedan dio, aha, tog procesa, to je taj trigger, da. Isključi, dakle, jednostavno i sad kaže, ok, znam šta sad slijedi, ja sad mogu odmoriti. Ne trebam te spašavati od ničega, znam šta sad slijedi, ja ću sad malo odmoriti. I onda mi uđemo, dakle, u to alfa, možda čak i u teta stanje, da. Znači, ovisi koliko dugo ćemo moliti, koliko, ili ćemo pjevati mantre, hoćemo li to činiti sami ili u grupi, događa se sinergija, dakle, to nije nikakav vuvu ili čiribu, čiriba, nego zaista ima jako puno istraživanja koja govori i o moći molitve, i o moći namjere, i o moći tog zajedničkog kolektivnog pjevanja, na primjer, ako bi se opet vratili na tu moć zvuka, dakle, sve je to vrlo realno. Naravno da je realno, slažem se, i namjerno sam te zvala sad u ovom trenutku, jer mislim da je jako bitno ono što sam na samom početku rekla, da potaknemo ljude da zaista se fokusiraju na ono područje života na koje imaju utjecaj i gdje mogu držati konce u rukama. A to je jedino to unutarnje područje. I bez obzira koliko god je ova situacija sad koja se u svijetu događa nakon korone, sad taj Putin koji vrši agresiju, prijeti nuklearnim naoružanjem, sve je većinu ljudi, evo, već dokazano dovelo do stanja velike tjeskobe, anksioznosti, aktivirao se kortizol, da, lav Putin stoji pred nama, naše tijelo je napumpano adrenalinom, kortizolom, spremno da se bori, da pobjegne, ništa toga ne možemo napraviti jer lav je gore u Rusiji, nije nam nadumak ruka, mada bi mi često htjeli da jest. Dakle, i mi tu zapravo osjećamo se potpuno bespomoćni. To bi nas zapravo trebalo potaknuti, obrnuto od onoga što mi često radimo. Upadamo u očaj zato što smo bespomoćni, vjerujući naivno da smo bespomoćni, a nismo, možemo se okrenuti sebi. I možemo, što velika većina i duhovnih učitelja, pa i religijskih sad preporučuju, iskoristiti ovo da nas potakne da odradimo to unutarnje čišćenje koje smo možda jako dugo vremena zanemarivali. Tako je. To si jako lijepo rekla. U svemu u životu je u biti bitno usmjeravati energiju zaista u onom smjeru u kojem možemo doprinijeti, u kojem možemo promijeniti, možemo pomoći, možemo učiniti nešto. Bilo što drugo je ono, mission impossible, gubljenje energije, bilo koja briga je u biti zlouporaba imaginacije. Kad znamo da prema istraživanjima prosječan um ljudski u danu proizvede 60 do 70 tisuća misli i da ih je 90% repetitivno i da se 90% naših briga nikad ne ostvari, zašto onda brinemo? Mislim, to je ljudski. Da. Ne možemo tome pobjeći, ne možemo pobjeći ovom kolektivnom polju koje je sad trenutno oko nas, ali možemo birati gdje ćemo usmjeriti našu misao, našu emociju i našu vibraciju. A to je zaista i tom kolektivnom pozitivnijom vibracijom sudjelovati u kreiranju jednog boljeg realiteta. Mi cijelo vrijeme, s obzirom da je energija nešto što ne vidimo, a mi ljudi smo jako često skloni ono što ne vidimo, pretvarati se kao da ne postoji. Dakle, energija je dokazana, znanstveno mjerljiva i postoji, ali mi se prema energiji ponašamo kao prema nečemu čega imamo u neograničenim količinama. Pa se onda zaprepastimo kad nas zadesi nekakav burnout, na primjer, što se jako često događa. Energija nije neograničena. Dakle, mi moramo paziti kako raspolažemo sa tim svojim, ja ću se usuditi reći, najvrijednijim resursom. Tako je. I tu je jako bitno, dakle, moramo obratiti pozornost i na energetski input i na output isto toliko. A input se odnosi na vijesti koje gledamo, na ljude kojima smo okruženi, na
hranu koju konzumiramo. Da. A output se odnosi dakle i na misli, i na riječi, i na djela. Mm-hmm. Dakle, mi ostavljamo taj otisak energetski, što god radili, mm-hmm. gdje god bili, i imamo zaista taj dar da možemo donositi svjesne izbore. Da. I u današnje vrijeme, u 21. stoljeću, kada nam je dostupno toliko informacija i toliko tehnika, mm-hmm. i toliko mogućnosti, dakle, da zaista svjesno radimo jer to mi možemo samo na sebi raditi. Mm-hmm. Ne možemo ono, ni na djetetu, mislim, možemo. Na sebi radimo na tom djetetu, a to često ne shvaćamo, i naročito je ovdje ženski svijet uglavnom pretjerano požrtvovani, gdje se bilo koje stavljanje sebe na prvo mjesto, posvećivanje sebi, smatra čak sebičnošću. Upravo suprotno, možemo dati samo onoliko koliko imamo. Dakle, koliko sebe napunimo, toliko tako možemo je, i dati ne može dalje. Se, ne može se iz praznog, iz prazne čaše se nema što popiti ili podijeliti. Tako je. Čaša mora biti puna. Mora biti puna. Da, apsolutno. I evo, pri samom smo kraju, što je meni žao, a proletilo je vrijeme, uvijek proleti u dobrom društvu, ponovit ćemo svakako, ali mislim, evo, da smo svih potaknuli da se barem malo upoznaju sa zvukoterapijom. Još jednom ćemo spomenuti radionica kad je nedjelju, jel' tako? U nedjelju, dakle, imamo zvučnu kupku i 19.3. imamo radionicu energetske anatomije, gdje ćemo, dakle, uz znanje o energetskom razvoju dati još malo više informacije o frekvencijskom razvoju i nekoliko alata koje ljudi onda mogu sami doma koristiti. To je sve u Elixir Vite u Župi. Naša Ana da Pehar vodi radionicu, tako da možete se prijaviti ako ste zainteresirani preko društvenih mreža ili njome osobno ili Elixir Vitae. Hvala lijepo na gostovanju. Hvala tebi, Ivana. Hvala i vama što ste bili s nama. Gledamo se naravno sutra. Želim ugodan ostatak dana uz program Dubrovačke televizije, ali dozirano i balansirano. Iskoristite ovo lijepo vrijeme, izađite u šetnju i tek onda se zavalite ispred naslonjača i gledajte moje kolege u nastavku programa.